Moje ime je Zoran Filipović, ratni pseudonim je Zoro, da bih zaštitio svoju privatnost i svoj identitet i svoj život. Nisam ja izabrao biti ratni reporter, ratni fotograf ili kako god to zvali, nego rat je izabrao mene. Ja sam to radio prije, ja sam bio fotograf u tom tjedniku Danas, sadašnjem, koji izlazi u Zagrebu, politički tjednik Danas, i u magazinu Start. Radio sam neke priče svoje, život me je zanimao, što bi danas to zvali life fotograf. Ali i smrt je dio života. Ovaj rat ja nisam tražio, on je došao u moju zemlju. Ja se nisam mogao oglušiti ovaj rat. Ne da ne volim rat, ja prezirem rat. I svojom slobodnom voljom ja ne bih nikada išao u rat. Ali ovaj rat je došao meni. Ja se nisam mogao ophrvati tome. Kako ću ja pobjeći od ovog rata kad je on u mojoj kući, kad je on u mojoj zemlji, kad je on ušao u moje najbliže. Sve ono što volim, on je ugrozio. Kako sam se ja mogao zapraviti da toga nema? Znači, ja nisam nikakav ratni reporter. Ja sam čovjek koji se zadesio u ratnom vremenu i koji je odgovorio na to na najbolji, misleći da je to najbolji način kako ja umijem se ophrvati toj strašnoj pošasti. Evo. Kada je Sarajevo završilo u okruženju i prije toga sam bio u tim drugim gradovima koji su bivali ubijani iz okruženja, kao što je Vukovar, na primjer, Dubrovnik, prije toga Kosovo. Tako da je Sarajevo je bio jedan, kako bih rekao, logičan nastavak mog života, ako ćemo reći. To nije samo misija uzimanja slike, svjedočenja kao nekakvog svjedoka tih zločina, nego stradala je moja domovina. Bilo je časno biti tada u Sarajevu, kao što je prije toga bilo časno biti u Vukovaru. A tko sam ja da se izuzmem od te patnje ako moj brat pati? Ja sam došao prije svega kao moralnu gestu, biti tu s ljudima. A usput, ako mogu kroz svoj rad, kroz moje pisanje, moje fotografije, nešto pomoći ljudima koji pate, ovdje konkretno u Sarajevu, nitko sretniji od mene. I evo, pokazalo se da je taj moj rad našao put do stranica tih svjetskih časopisa. Ti svjetski političari listaju to, gledaju i taj veliki svijet koji nas okružuje da shvati da su ovdje ljudi ubijani nepravedno, da je jedna zemlja ubijana nepravedno. Da bi neka slika, neki prizor, neko djelo nastalo djelovanjem nekoga ko se zove umjetnik, postalo umjetničko djelo, ona mora nadići svoga autora. Znači, mora dodirnuti vječnost.
vječnost se može dodirnuti samo ili isključivo uz veliku bol. Tako je, nastala Picassova Guernica kao uspomena na strašni zločin koji su fašisti proveli nad tim malim mjestom Guernicom i Picasso je prepoznao, osjetio tu, ja bih to nazvao, svjetska bol i prenio je svijetu kroz to grandiozno umjetničko djelo. Evo, ja si umišljam da sam ja, da je mene dotaknula nekakva, ajde reći, ruka božanska i da sam u nekoliko svojih kadrova uspio pokazati tu bol svijeta kroz bol ovog malog, običnog čovjeka tu u Sarajevu, u mom rodnom Brčkom ili ne znam gdje, tamo negdje u Vukovaru, u Petrinji. Umišljam si vjerovati, ja znam da umjetnička djela i umjetnost ne mijenjaju svijet, ali barem upozoravaju. A to nije malo. Sloboda je roba koja se plaća isključivo krvlju i životima naših najmilijih. U ratu ne možete pobjeći od smrti i što se prije, neću reći naučite na nju, nego je uvažite kao činjenicu, to ćete biti onda spremni zaštititi se od nje. Čovjek to mora mentalno procesuirati i nekako sebi obrazložiti da bi mogao živjeti dalje. Jer uzimanje života je najveći zločin na ovom svijetu. Susret sa smrću je bio intenzivan u Hrvatskoj, pogotovo recimo u Vukovaru i na drugim. A onda se nastavio u Sarajevu. Bio sam tamo i kad su se Markale dogodile i to sve, ja sam okinuo 2-3 slike, onda sam trčao pomagati ljudima, ono što čovjek mora u takvom trenu vidjeti. Ima jedna pjesma Boba Dylana, kaže you have to serve somebody. Znači moraš naći svoju svrhu u životu, znači ti nisi tu tek tako. Svako od nas ima neku misiju, svako mora, a ta misija je da nađeš cilj svoga života. Taj cilj se uvijek je u odnosu sa nekim drugim, sa tvojim okruženjem. Znači, moraš biti na usluzi. Svi bi trebali pridonositi tom nekom velikom, većem dobru. Pa tako isto i u ratu. Možemo dati smisao svom životu, možemo pomoći svom nepoznatom bratu kojega prvi puta vidimo, koji treba tvoju pomoć. Evo, si umišljam da je taj moj rad bio od koristi nekome u nekom trenu ili u nekim budućim trenucima za nekoga tko će doći iza. Ako je to istina, nitko sretniji od mene. Evo, da je taj moj rad imao smisao, da je imao svrhu i cilj, da je bio koristan. Evo, ja sam ispunio svoj život, ako je to tako.
Ali evo, nisam ja taj koji o tome sudi. O tome će suditi oni neki drugi. Kad sam došao prvi puta pred Božić 1992. Poznao sam neke ljudi i smjestio sam se u Titovoj na broju 32 na prvom katu. Ja sam živio životom kako su živjeli i Sarajlije. Smrzavali se kad su se oni smrzavali. Išao bih ujutru u ta svoja krstarenja, nasumice po ulici gdje me noge odnesu. Sjećam se da sam u tom vremenu imao 62 kilograma. Imao sam osjećaj ne da hodam, nego da lebdim 2 centimetra iznad zemlje. I ništa nije bilo nemoguće. Prošao bih ne znam koliko kilometara dnevno u tim mojim nasumičnim tumaranjima. I sjećam se da su djeca iz podruma, kad bi ja prolazio, su znali da ja prolazim tim nekim ulicama, onda bi pjevali za mnom, on je vojnik sreće i njega metak neće. To mi je bilo tako simpatično. Znači, ništa posebno. Kako su živjeli Sarajlije, tako sam živio. Ja mislim da je to pošteno i drugačije ne bi bilo u redu. To nije bio nekakav, kako bi rekao, programski izlet, pa idemo sad snimati wildlife, ovo, pa se čovjek... Rat je uglavnom nepredvidiv i ja sam pokušao predstaviti toj mojoj publici kojoj sam se obraćao kroz taj moj rad, da prepoznaju to lice zla. Ja sam to radio na način kako sam u tom trenu mislio da je najbolje. Nekada kroz igru djece koja u jednom autobusu koji je ubijen negdje na Skenderije. Djeca koja se usred rata igraju u tom ubijenom, razvaljenom autobusu, skaču iz njega. A recimo slika je trijumf života nad smrću. Snimao sam djecu, snimao sam mrtve, snimao sam nasumične ljude koji idu po vodu. Ljude isto koji su izašli u nekakvu ratnu šetnju. Invalide sa štakama koji hodaju ulicama. Mi zamišljamo da je rat crno-bijeli događaj. Boja zna biti zavodljiva. Ja ne želim da u ovim mojim fotografijama išta odvuče pažnju moga promatrača od one namjere koju sam ja imao snimajući tu sliku. I ja mislim da to onda mogu lakše kontrolirati u mediju crno-bijele fotografije. Jedna od najdražih, ova gospođa koja se sklonila u izlog trgovine bombonjera Kraš od granatiranja ili od čega i mirno stoji u tom izlogu gdje bi inače bila neka lutka. Naučeni smo da su u izlogu te lutke koje glume ljude. Evo, jedna od najdirljivijih mi je ta, jer nekako je i tužna, a opet i daje nadu. Ipak je život pobijedio. Ona se sklonila od smrti.
pa makar u taj apsurdni izlog. Sličnu fotografiju imam snimljenu u Hrvatskoj za vrijeme rata u 1991. u Petrinji. Evo, usud je htio da to isto bude bombonjera Kraš ispred iste trgovine kao što je ova bombonjera Kraš. U Petrinji na jednom raskrižju stoji nešto što izgleda kao osoba ubijena, položena beživotno tamo. To nije bila stvarna osoba, to je bila jedna lutka iz izloga obližnje koji je neko bacio tamo. Ali sama pomisao da ubijanje, ne kao u ratu je normalno da se ubija život, ali ubijati ono što podsjeća na život, to je još perverznije i strašnije. Dakle, ta smrt te lutke iz izloga u Petrinji ispred bombonjere Kraš meni se čini sablasnija i strašnija, bogohulno je to reći, nego od smrti čovjeka, ali kažem, ubijati nešto što podsjeća na život je strašnije od ubijanja samog života. Znači, ne samo da se ubija život, nego sve što liči na život. To je zatomiti život u njegovom krajnjem elementu. Teško je ubiti tako veliki grad kao što je Sarajevo, ali on je ubijan sustavno sa tih brda, raketiran, granatiran. Nisu uspjeli ubiti. Jer ne možete ubiti život. Život je ono što potiče od Boga. Život je jedan misterij kojem vi niste ubojice dorasli. Jer evo, dokaz za to je ovo što danas sjedimo u tom Sarajevu. I ove slike koje su ovdje, neko bi rekao da su to prizori smrti. Ne. Ja bih rekao, to su prizori pobjede života nad smrću. Smrt nema tu snagu da se obnavlja. Život se obnavlja. Život je vječan. Ne možete uništiti život. Nema toga tko će to moći.